Svetojanski Marija, dragi gledatelji televizije Zaprešić, dragi vjernici, danas 14. prosinca crkva slavi treću nedjelju Došašća, a o našim crkvama slušat ćemo dio čitanja iz poslanice svetoga Pavla, apostola Solunjanima. Braćo, uvijek se radujte, bez prestanka se molite, u svemu zahvaljujte, jer to je za vas volja Božja u Kristu Isusu. Duha ne trnite, proroštva ne prezirite, sve provjeravajte, dobro zadržite, svake se sjene zla klonite, a sam Bog mira neka vas po svema posveti i cijelo vaše biće, vaš duh, duša i tijelo neka se besprijekornim, savršenim čuva za dolazak Gospodina našega Isusa Krista. Vjeran je onaj ko vas pozva, on će to i učiniti. Evo, ovo vrijeme iščekivanja Božića, vrijeme Adventa, je vrijeme zapravo radosnog iščekivanja. U današnjem ovom čitanju Sveti Pavao Solunjane bodri da se raduju, da se bez prestanka raduju. Da zapravo kršćanstvo je radosna vijest. Evanđelje također često nazivamo radosnom vješću i zapravo kršćani po svojoj naravi bi trebali biti radosni. No puno puta vidimo da se mi kršćani teško možemo odvojiti od iskustava Velikoga petka, od iskustva patnje. I uvijek nekako Boga doživljavamo ili duhovnost ili našu vjeru uvijek povezanu sa patnjom. Zbog čega? Zato što možda su nam oči previše usmjerene na ono loše, ružno, negativno, a kada smo radosni, onda često zaboravimo Boga. Stoga potrebno je uvijek iznova radovati se i radovati se u Gospodinu. Jer kao što Sveti Pavao ponavlja, uvijek ponavljam, radujte se. U današnjem svijetu radost je često pravo čudo. Ako je neko radosan, ako je neko nasmiješen, ako je neko se doimlja bezbrižan ili bez tjeskobe, svi će pomisliti pomalo već odišao na kvasinu da nešto s njim nije u redu. Kao da je smrknutost, zabrinutost, proračunatost, kao da je to nešto što je dobro, a da je radost nešto što je možda previše samo za djecu i za one koji nemaju baš neke velike pameti. Stoga, braćo i sestre, ne dajmo se zavarati. Radost je namijenjena svima, a napose nama kršćanima. Stoga, zajedno s Pavlom ponavljam, radujte se posebno današnju nedjelju i neka vam i ova nedjelja i cijeli život bude radostan.